kako ona ide. Gradska plinara me u stopu pratila u životu, ovom političkom kao gradonačelnik. Znači, kao što znate vrlo dobro, drugi moj radni dan, bez mog znanja, prethodna uprava gradske plinare potpisala ugovor za poslovne korisnike kojim su se išli kockat i kojim su procijenili da će cijene na tržištu plina ići dole preko ljeta, ali nažalost su otišle gore. Izbog toga je i gradska plinara, uprava gradske plinare smijenjena, međutim ostala je šteta od oko 70 milijuna eura. Unatoč tome, ove tri godine gradska plinara Zagreb opskrba je držala glavu iznad vode i cijelo vrijeme nikad nije bila upitna opskrba plinom za građane i za poslovne korisnike. Sad, nakon ovog natječaja, rekao sam da ispitamo sve pravne mogućnosti i sa dobavljačima ćemo vidjeti mogućnosti daljnjeg poslovanja GPZO-a. Međutim, ono još jednom želim napomenuti, jer me to pitaju građani na ulici kad ih sretnem, da što se tiče opskrbe plinom, tu građani mogu biti mirni što se tiče zime, zato što čak i da Međimurje plin ne uspije u svojoj misiji, jer tek mora zaposliti ljude, mora kupiti plin, mora znači, imati sve moguće kapacitete da to osigura, čak i da oni u tome podbace, postoji zajamčeni opskrbljivač koji je u ovom trenutku HEP. Tako da se ne može desiti da građani nemaju plina ovu zimu, tj. Ne bi se smjelo dogoditi. Međutim, s druge strane, ono što je bitno jest da gradska plinara Zagreb što se tiče distribucije plina je i dalje gradska tvrtka koja će distribuirati plin Zagrepčanima, znači i poslovnim korisnicima i građanima Zagreba. Znači, i dalje će na broju u plinskom pisati gradska plinara Zagreb svim kućanstvima, i dalje cijevi ostaju u vlasništvu grada, i tako da što se tiče distribucije plina, to i dalje je u gradskim rukama.